Malo ljubomore u vezi je zdravo, jer je uvijek lijep osjećaj znati da se neko plaši da te izgubi. Kupujemo stvari koje ne trebamo, novcem kojeg nemamo, da bismo zadivili ljude koje ne volimo. Ako je osoba dobar lažov, on ima tendenciju da otkrije druge laži mnogo lakše. Pametniji ljudi imaju tendenciju da daju sarkastične komentare brže od ljudi koji nisu toliko pametni. Studija je pokazala da 2 sata tišine dnevno pospješuju razvoj stanica u hipokampusnoj regiji mozga gdje se nalaze sjećanja. Prema studijama, ako svoje ciljeve objavite velikom broju ljudi, manje su šanse da ćete uspjeti jer gubite motivaciju. Ako zaspite dok razmišljate, tada će vaš um ostati aktivan čak i tokom spavanja i probuditi ćete se umorni. Ako ste se ikada zaključali u kupatilo, plakali, umili lice i vratili se kao da se ništa nije desilo, onda ste prejaki. Prijateljstvo je dobro za vaše zdravlje. Vjerovali ili ne, ljudi sa većim mrežama, 2 prijatelja ili više, žive duže. Iscjeljenje ne znači da nikada ne osjećate tugu ili tjeskobu. To znači da razvijate alate, da se nosite s tim emocijama na pozitivan način. Emocije će uvijek biti tu, ali na način na koji im pristupamo mogu se promijeniti. Ako ne pokušate, nikada nećete uspjeti, ali ako pokušate, možda ćete se iznenaditi. Ljubav je kao vjetar, ne možete je vidjeti, ali možete osjetiti. Misli koje vladaju našim osjećajima, koji nas vode i nadziru, pomažu nam da pobjeđujemo ili nas tjeraju da potonemo. Kod nas svi misle da znaju bolje od onoga koji zna. Pravi ljubavnik je muškarac koji vas može oduševiti ljubljenjem u čelo ili osmijehom u oči ili samo buljenjem u prazno. Čovjek mora biti dovoljno velik da prizna svoje pogreške, dovoljno pametan da od njih ima koristi i dovoljno jak da ih ispravi. Svaki zid ima vrata, samo ih treba naći. Ako kažeš neku tajnu svom prijatelju, vodi računa da i on ima svog prijatelja. Bolje je ne uspjeti u originalnosti, nego uspjeti u imitaciji. Muškarci imaju veći seksualni nagon od žena. Pokušajte ne postati čovjek uspjeha, već postati čovjek vrijednosti. Jedna tajna uspjeha u životu je da čovjek bude spreman za svoju priliku kada ona dođe. Postavljanje ciljeva je prvi korak u pretvaranju nevidljivog u vidljivo. Muškarci vole kada im se partnerka divi. Razvijte uspjeh iz neuspjeha. Obeshrabrenje i neuspjeh su 2 najsigurnije stepenice do uspjeha.
Ako psu pokažeš da ga se bojiš, a čovjeku da ga voliš, isto će reagirati. Pas će te ugristi za nogu, a čovjek za srce. Muškarci se ponekad opuste na poslu kada su zaljubljeni. Misli kao kraljica. Kraljica se ne boji neuspjeha. Neuspjeh je još jedna odskočna daska do veličine. Nije sretan onaj čovjek koji puno ima, nego onaj koji mu malo treba. Klonite se onih ljudi koji pokušavaju da omalovaže vaše ambicije. Mali umovi će to uvijek činiti, ali veliki umovi će vam dati osjećaj da i vi možete postati veliki. Ako je osoba povučena, to može biti zato što joj je toliko stalo, ali ne želi to pokazati. Ako neko zaista želi da vas vidi, naći će razlog, naći će način i potrudit će se. Udaja za svog najboljeg prijatelja eliminiše rizik od razvoda za preko 70%. Vjerovatnije je da će ovi brakovi trajati cijeli život. Nikada se ne brini ako te neko ne voli takav kakav jesi, jer ćete se nekome uvijek dopasti još više iz istog razloga. Neki ljudi stvaraju sreću gdje god odu, drugi kad god odu. Ćelije u vašem tijelu reaguju na sve što vaš kaže, pa negativnost ruši imunološki sistem i možete se razboljeti. Ako je osoba dobra u sarkazmu i razumije ga, dobra je i u čitanju misli ljudi. Psovanje može biti neetično, ali ljudi koji mnogo psuju su lojalniji i otvoreniji. Ljudski može samo jednom održati potpuno povjerenje za svaku osobu. Jednom slomljen, više nije isti. Ako volite dvoje ljudi, izaberite drugu, jer da zaista volite prvu, ne biste pali na drugu. Psihologija kaže, ako niste srećni samac, nećete biti srećni ni uzeti. Sreća dolazi iznutra, a ne od ljudi. Ako se žena mnogo šminka, to znači da joj se više sviđaju muškarci, više voli muškaraca. Obavezno pažljivo slušajte kako vam neka osoba govori o drugim ljudima. Ovako će o vama govoriti drugim ljudima. Bezumno je mrziti sve ruže, jer si se ogrebao na jedan trn. Ne treba vam neko da vas kompletira, potreban vam je samo neko da vas u potpunosti prihvati. Skromnost je vrelina mudrih. Pokušate li, možda nećete uspjeti. Ne pokušate li, sigurno nećete. Jučer je prošlost, sutra je misterija, a danas je dar.